Tko ne može podnijeti gubitak, ne može živjeti. Snovi su kraljevski put do nesvjesnog. U ljudima koji nas okružuju često vidimo ono što mrzimo u sebi. Mi smo stvoreni od onoga što smo voljeli i onoga što smo izgubili. Svaka emocija koju potisnemo ima svoju cijenu. Ništa nije slučajno, sve ima svoj uzrok. Ono što nije osviješteno ponavljat će se kao sudbina. Ljudima je teže odricati se svojih strahova nego svojih želja. Čovjek je proizvod svojih sjećanja, čak i kad ih potiskuje. Ne bojimo se smrti, bojimo se nepoznatog. Sreća je prolazna, dok patnja traje. Nema boljeg lijeka za tugu od radosti ljubavi. Ego nije gospodar u svojoj kući. Sve što nas iritira u drugima može nas dovesti do bolje spoznaje o nama samima. Ljubav i rad temelji su naše ljudskosti. Moć podsvijesti nad našim ponašanjem ogromna je. Najveće promjene dolaze iz unutarnje borbe. Savršenstvo ne postoji. Sve su osobine ambivalentne. Ono što ne razumijemo često postaje naš neprijatelj. Strah od slobode ponekad je jači od želje za njom. Tko uspije zaviriti u svoju podsvijest, otkriva stvarnog sebe. Svaka je ljubav zapravo oblik kompromisa. Svatko se bori s demonima svoje prošlosti. Samo kad upoznamo sebe, možemo stvarno razumjeti druge. Ljudska duša je poput ledenog brijega, najveći dio je skriven. Oslobođenje počinje spoznajom vlastitih unutarnjih konflikata.